Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik, ove teme ga najavljuju. Prema podacima HZZ-a Osijek, poticajnu mjeru samozapošljavanja lani koristilo 300 građana, dobre ideje požive, no 2/3 propadne do prve godine. Ove će se godine nastaviti aktivnosti na sustavu odvodnje aglomeracije Petrijevci, najavili u Valpovu. Sustav obuhvaća 10.000 stanovnika i stubokom će izmijeniti kvalitetu življenja. U Vukovaru i ove godine naglasak stavljaju na održavanje cesta. Prvih 1 000 000 kuna uložit će se u ulicu Stjepana Supanca. Prema podacima iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnog ureda Osijek, poticajnu mjeru samozapošljavanja lani je koristilo 300 građana. Dobre ideje požive, ali 2/3 ideja propadne do prve godine postojanja. Sve to upućuje na važnost dobro ispitanog tržišta i održivost same ideje. Pojedinci s dobrim idejama krizu su iskoristili kao priliku za pronalaženje novih područja koja nisu pokrivena na tržištu, no statistika uspješnosti nije toliko povoljna. Oko 2/3 samozaposlenih financijski ne uspije preživjeti prvu godinu i primoran je zatvoriti obrt ili poduzeće. Takvih je prošle godine bilo 200-tinjak. Nastojimo one koji bi htjeli samo poticaj, a nemaju ideju za nekakav posao, nastojimo odgovoriti da uopće se u to upuštaju, jer onda si zapravo naprave dug. Ukoliko ne naprave, ne realiziraju tu ideju, ne uspiju se održati godinu dana ili potroše nenamjenski sredstva, oni su obavezni vratiti ta sredstva. Loša tržišna procjena, neznanje ili kriza uzroci su koji mogu utjecati na neatraktivnost mjere samozapošljavanja. No oni koji uspiju najčešće više struko pozitivno utiču na zapošljavanje, jer u pravilu nakon nekog vremena postaju novi poslodavci. Ima primjera iz prakse koji su stvarno odlični, da je neko uzeo poticaj, uspio se godinu dana održati, uspio se stabilizirati i već u drugoj godini počeo širiti posao i zapošljavao nove ljude. Nisu samo poticaji HZZ-a jedini koji pomažu novim poduzetnicima. Primjer korištenja poticajnih sredstava Agencije za plaćanje u poljoprivredi pomoglo je Zdenki Šalić u otvaranju uljare za hladno prešanje, koja je trenutno u poduzetničkom inkubatoru BIOS. Kroz neka osobna iskustva i ispitivanja tržišta i u komunikaciji s ljudima vidjeli smo da bi to moglo funkcionirati i onda smo krenuli. Funkcionirali? Pa funkcionira. Za sada je dobro i funkcionira. Iako jamstvo za uspjeh u poduzetništvu ne postoji, upravo je ponuda proizvoda i usluga koje nedostaju na tržištu ili se ističu svojom kvalitetom ono što razdvaja uspješne od neuspješnih. Mislim da je najveći problem naš ovdje koji nas prati u Slavoniji, a vjerujem i u cijeloj Hrvatskoj, što ljudi jednostavno nemaju ambicije za pokretanje takvih stvari, jer uvelike smatraju da nije dobra klima, ali ja osobno mislim ako si čovjek da truda i ispita tržište kvalitetno da se može. Nakon koliko vremena procjenjujete da će vam se ulaganje u ovaj posao isplatiti? A čujte, ako smo samo realni, to bi moglo biti neke 2 godine. Neovisno o tome jesu li inicijalna poticajna sredstva od strane HZZ-a, državnih agencija ili nekog trećeg izvora, zaključak je kako smanjenje nezaposlenosti mogu generirati dobre ideje u kombinaciji s kvalitetnim radom. Ove će se godine nastaviti aktivnosti na sustavu odvodnje aglomeracije Petrijevci, najavili su čelnici Valpova. Radovi na sustavu odvodnje u 3 tamošnja naselja počeli su još 2006. i do sad je uloženo 35 milijuna kuna, većim dijelom od Hrvatskih voda, no nastavak ovisi o sredstvima iz EU fondova. U idućoj fazi namjera je financiranje izgradnje 27 precrpnih stanica na sustavu. Područje grada Valpova u narednom razdoblju očekuje ubrzanje ulaganja u komunalne projekte. Jedan takav pokrenut još 2006. je sustav odvodnje aglomeracije Petrijevci. Uz velike napore do sada je u njega uloženo 35 milijuna kuna, no još treba puno do završetka. Ne gubeći vremena, odgovorni su složili plan za iduće faze. Sa ovom fazom gdje želimo financirati izgradnju precrpnih stanica u vrijednosti preko 13 milijuna kuna plus PDV, se uključilo i posredničko tijelo Ministarstva poljoprivrede gdje očekujemo sufinanciranje od strane EU kohezijskog fonda preko 8 milijuna i 800 tisuća kuna kako bi se pomoglo u financijskom smislu da izgradimo precrpne stanice na ovom podsustavu, njih 27, gdje nam slijedi još naredna faza izgradnja
uređaja za pročišćavanje kako bismo mogli veći dio sustava koji je već do sada izgrađen i staviti u funkciju. Općina Petrijevci je i ove godine u svoj proračun stavila sudjelovanje za izgradnju sustava odvodnje. Kao što ste i vidjeli danas da je to 10%, mi smo do sada izdvojili negdje preko 1.400.000 za dosadašnje radove, a evo proračun smo stavili da bi mogli pratiti ovu izgradnju precrpnih stanica i sustava i pročišćivača za ovu aglomeraciju Petrijec. Jer dosadašnji načini rješavanja odvodnih voda više nisu prihvatljivi po modernim standardima. Svi smo svjesni da ovim načinom dosadašnjim, kad se cisternama izvozi iz septičkih, da je to zaista jedan zagađivač okoliša, međutim ljudi izvoze i na svoje njive, ali imamo i oni koji izvoze i po kanalima, poljskim putevima, što je zaista neprimjereno. I evo, bit će nam iznimno drago da profunkcionira uređaj za pročišćavanje, gdje smo predvidjeli da bi i bilo jedan ispust za upravo da primi sve one količine koje za sad ne bi bile priključene, ali bi sa cisternama mogli dovoziti na ovaj sustav. Naravno, tako važne stvari se nestrpljivo očekuju. Više tisuća ljudi stoga prati razvoj ovih projekata. A ukoliko bude sve ovo teklo prema planu, moglo bi se početi sa izgradnjom negdje s jeseni. Evo, dok to stavimo u funkciju, da li kraj ove godine ili početak iduće, bi mogli riješiti taj, da kažem, najveći problem kad je u pitanju očuvanje zaštite okoliša. Na svakom koraku u općini Bizovac susrećem se s tim pitanjem načelniče kada će se nastaviti izgradnja sustava odvodnje, jer to je, kao što su i rekli i spomenuli moji prethodnici, od ekološkog značenja velike važnosti. Naime, općina Bizovac je uložila također za značajna sredstva kao i grad Valpovo, kao i općina Petrijevci do sada u izgradnju ovog sustava. Sustav ste počeo graditi 2006. godine, to je već jedan dugačak period. On je izgrađen magistralni vod kroz cijeli Bizovac, kroz cijele Samatovce, i ako se realizira ovaj projekt pročišćivača, odnosno prepumpnih stanica, on će se moći priključiti. Imamo direktive od strane Europske unije za Republiku Hrvatsku, gdje smo od 2008. do 2018. postavljeni su rokovi za izgradnju komunalnog sustava. Uvelike pomažu fondovi Europske unije, strukturni kohezijski fondovi, i na to ćemo se osloniti. Određeni rokovi su do 2023. godine. Za određene podsustave gledaju se koeficijenti priuštivosti, da je cijena budućih vodnih usluga bude priuštiva za sve naše sugrađane. Samo je u tehničku dokumentaciju za ove vrijedne sustave uloženo 10 milijuna kuna, a u tehničku pripremu 5 milijuna. Idemo u Vukovar. 2015. u Vukovaru su sanirane 22 ulice, a cijeli je posao odrađen temeljito. Izgrađene su nove kolničke konstrukcije i nogostupi sa sustavima zatvorene oborinske odvodnje. Projekt obnove CES-a nastavit će se i u ovoj godini jednako agilno, potvrđeno je prilikom potpisivanja ugovora za sanaciju ulice Stjepana Supanca. Inače, za sanaciju cesta Vukovarska gradska uprava ove godine planira uložiti 15 milijuna kuna, a još 4 izdvojiti za izgradnju nogostupa. 2015. u Vukovaru će ostati upamćena kao godina velikog broja gradilišta, a dio njih bio je vezan uz obnovu cestovne i komunalne infrastrukture. Isti scenarij bit će ponovljen i ove godine, potvrđeno je prilikom potpisivanja ugovora za sanaciju ulice Stjepana. Jednostavno, na tragu ove odlične 2015. godine u kojoj smo uspjeli realizirati 22 ulice, evo, i krećemo jednako snažno i u 2016. godini. Vrijednost projekta je nešto više od 1 milijun kuna i na taj način, evo, nadam se da ćemo sukladno iskustvima sa gradnjom, tvrtkom Gradnja iz Osijeka, u roku od 60 kalendarskih dana dobiti jednu sasvim novu prometnicu, jedan novi izgled dijela sajmišta, odnosno ulice Stjepana Supanca na sajmištu. Inače, projektom je predviđena cesta s kompletnom novom kolničkom konstrukcijom te uređenjem temeljnog tla, no i novim sustavom zatvorene oborinske odvodnje. Riječ je naravno o izgradnji komunalne infrastrukture, odnosno izgradnji prometnice, koja je duljine 394 metra, znači gotovo 400 metara. Radi se o ulici Stjepana Supanca na sajmištu, gdje radimo onako kako smo
i prošle godine radili u suradnji sa našim višegodišnjim partnerima kompletnu obnovu zapravo prometnice, ne samo da radimo preslačenje gornjeg sloja asfalta, nego kompletnu izmjenu i rekonstrukciju prometnice sa nogostupom, sa signalizacijom horizontalnom, vertikalnom, sa javnom rasvjetom, odvodnjom. Objekat je u količke konstrukcije negdje oko 2200 kvadrata i pješačka staza je 400 kvadrata. Dakle, važno je reći da se radi o cesti koja je u punoj svojoj opremljenosti sa svim opremom ceste i sa pozicijama odvodnje, dakle kolnika i pješačke staze. Rekonstrukcija ulice Stjepana Supanca potvrdit će dosadašnju dobru suradnju grada Vukovara i izvođača radova. Naime, moram reći, kad je gradonačelnik rekao da se radi o prvom ugovoru ove godine, da je zaista to velika čast gradnje, zato što gradnja ove godine i ovo je prvi ugovor za gradnju, a gradnja slavi ove godine 70 godina postojanja. Tako da je to, kažem, stvarno ovako jedno priznanje i za nas. Obnova ulice Stjepana Supanca označit će tako nastavak dobro odrađene obnove cestovne infrastrukture u 2015. Drago nam je što ćemo i ove godine nastaviti istim tempom kao i prethodne što se tiče ulaganja u komunalnu infrastrukturu. Samo evo tijekom 2016. godine planiramo nekih 15 milijuna kuna uložiti samo u sanaciju, znači novih cesta, oko 4 milijuna kuna u sanaciju nogostupa i naravno tu je i niz drugih objekata s kojima ćete biti upoznati evo tijekom ove kalendarske godine. Poboljšanje kvalitete života svih stanovnika Vukovara tako će biti prioritet gradske uprave i u 2016. Vraćamo se u Osijek. Pripadnici javne profesionalne vatrogasne postrojbe Osijeka tijekom 2015. obavili su 477 intervencija, od kojih je 196 bilo požara te 238 tehničkih intervencija. Istaknuto je to na medijskoj prezentaciji prošlogodišnjih aktivnosti od strane zapovjednika Borisa Banjana. Javna profesionalna vatrogasna postrojba grada Osijeka je jedna od 65 sličnih postrojbi koje zajedno čine sustav zaštite i spašavanja Republike Hrvatske. Osječki vatrogasci obavili su tijekom prošle godine ukupno 477 intervencija, što su 22 intervencije više nego 2014. Da smo imali nešto veći broj požara nego prethodne godine, međutim to se kreće negdje u granici petogodišnjeg prosjeka i ponavljaju se iste stvari, zbog istih razloga požari nastaju najčešće na obiteljskim kućama, u stanovima, najčešći razlozi su zapravo nehat ili nepažnja samih vlasnika ili korisnika prostora. Od tehničkih uzroka požara najčešće je električna struja, isto tako i loženje koje je prisutno u svakom zimskom periodu, imamo povećani broj požara. Požara je bilo 196, ali ove godine opožareno znatno manje otvorenih poljoprivrednih prostora nego ranijih godina, samo 198 hektara. 2015. posebno je obilježila velika imigrantska kriza. Da smo mi dio sustava zaštite i spašavanja, govorim prije svega zbog razloga što je prošlu godinu zapravo obilježila izbjeglička kriza. Imali smo neviđeni migracijski val koji je prošao i preko naše županije, a i preko grada Osijeka, i to ta događanja su trajala od 9. mjeseca pa je ovo sve do ove zime. I mogu reći da je tu javna vatrogasna postrojba, ali i svi vatrogasci i grada Osijeka, isto tako i županije Osječko-baranjske, uzela zaista veliki dio u prijemu, zbrinjavanju, osiguravanju nekakvih nužnih uvjeta za zbrinjavanje izbjeglica. Opremljenost i obučenost osječkih vatrogasaca njihov zapovjednik ocjenjuje potpuno zadovoljavajućim. Operativnog osoblja imamo 90, koje je raspoređeno u 4 smjene. Svaka smjena broji negdje od 20 do 22 operativna vatrogasa i evo pokrivamo područje koje zapravo gravitira 8 općina i grad Osijek, znači jedno široko i veliko prostorno područje gdje imamo negdje blizu 150.000 stanovnika. Prošle godine osječki su vatrogasci čak i obogatili svoju opremu višestruke namjene. Mogu reći sa zadovoljstvom da smo prošle godine dobili na korištenje od Ravnateljstva za robne zalihe, Ministarstva gospodarstva i jednu novu suvremenu vatrogasnu autocisternu sa 5000 litara vode rezervarom, i isto tako dobili smo jedan veliki desantni spasilački čamac i evo nedavno smo ugodno iznenađeni time da smo dobili i dvije punilice za vreće sa pijeskom koje će nam u značajnoj mjeri povećati brzinu punjenja vreća s pijeskom u pripremi za doček vodnog vala. U posljednjih 15 godina naše područje pogodilo je čak 10 vodnih valova, a ne treba sumnjati kako će osječki i vatrogasci i u buduće odgovarati svim pa i takvim izazovima.
A blagdansko vrijeme je iza nas, samim tim i vrijeme nešto težih i obilnih obroka, pa smo u potrazi za zdravim namirnicama svratili do glavne osječke tržnice. Iako se na štandovima može naći dovoljno svježeg povrća iz domaćih plastenika, a cijene su na razini onih ljetnih, kupaca iz godine u godinu, tvrde prodavači, sve manje. Pomalo iznenađujuće, unatoč činjenici da smo već odavno zagazili u zimu, ponude domaćeg voća i povrća na osječkoj tržnici ne manjka. To je većinom iz plastenika, ali znate šta, i potražnja je malo slabija. Recimo, zimska hrana je kiseli kupus, sarmice, a to većinom imaju, dođu, kupe meso i tako, možda nešto za juhu. Jer valja očistiti organizam od teške hrane koja se našla na blagdanskom stolu. Može lijepo stanu čušpajska, ova brkvica, a kupus, kelj, lešo, najbolje je na lešo. Blitve, na lešo isto, malo ulja, bijelog luka i super. I sve to po povoljnim cijenama, jer većina prodavača nije ih mijenjala u odnosu na doba kada svega ima u izobilju. Prijašnjih godina, ono kad je bila normalna godina, ljeti su bile nešto niže cijene. Uvijek su, sad čak ću, ako usporedimo i sa lancima, tim trgovačkim uvoznom robom, čak mislim da nismo ni preskupi, a sigurno je kvaliteta puno bolja kod nas. Svaka kuna je bitna kako za kupce, tako i za prodavače, pa nije teško stajati na hladnoći od ranog jutra. Valja se samo, kažu nam, čuvati onih najnižih temperatura, jer teške su za čovjeka, ali još teže za namirnice. Hvala Bogu, ove godine je bio samo jedan dan da nisi mogao raditi, ono kad je bilo minus, ne znam, 11-12, kad je bilo, onda se nije moglo, niko nije radio. Ni ovi sa povrćem, baš niko vani, unutra se može, imaju one klupe kojima taj može u toplom. Hvala. Bez obzira na sve prednosti ovakve zelene, domaće prehrane, dosta dobru ponudu s obzirom na doba godine i cijene koje ne zaostaju puno za onima u trgovačkim lancima, kupaca je nažalost sve manje. Božić i Nova godina, toliko se potrošilo u centrima, mislim, mi smo jako to slabo vidjeli. Onda to nešto govorim. Ne bih rekla da je to kvalitet robe, nego to je vjerojatno. Ne nose više novce u novčanicima. Redovno. Redovno? Što se traži najviše? Evo ga, zeleno, samo zeleno. Povrće, znači zdravo? Tako je. Mesa previše? I to, jer ima veći izbor, ja sam inače iz Donjeg grada. Što ima jeftinije, nađem, ako nema, onda kupim ono što mi odgovara. I vrlo sam zadovoljan sa tržnicom, mislim i sa izlaganjem, pa i cijene su dosta dobre. Može se naći nešto jeftinije, nešto skuplje, ali uvijek se nađe nešto sredina. Svježe, zdravo i po pristupačnoj cijeni. Zašto onda ne poticati domaću proizvodnju? Nakon kraće zimske stanke, pripreme za drugi dio natjecateljske sezone počeli su rukometaši našičkog Nexa. Trener Zdenko Kordi na početku priprema ne može računati samo na Božića Pavletića, koji je operirao meniskus koljena, te Halilkovića, koji je u sastavu BiH reprezentacije na kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Dio priprema Nexe će odrađivati u dvorani u Petrijescima, jer se u njihovoj našičkoj dvorani uređio dio tribina. Prvu međunarodnu provjeru Našičani će imati 28. siječnja u Kanjiži protiv rumunjske Resite, a drugu 29. siječnja u Segedu protiv mađarskog viceprvaka PIK Segeda. Već 2. veljače NEK se igra prvi službeni susret u 2016. u okviru regionalne SEH lige, slijedi gostovanje u mađarskom Vespremu. I još u vremenu i dalje ostaje iznadprosječno toplo vrijeme. U srijedu nas tako očekuje promjenjivo vrijeme sa sunčanim razdobljima, ponegdje i s mogućom kišom. Ujutro je u unutrašnjosti moguća i magla. Vjetar na kopnu uglavnom slab, temperature će se ujutro u Slavoniji kretati oko 2 stupnja, a tijekom dana oko i dalje iznadprosječnih 7 stupnjeva Celzijevih. S prognozom završavamo dnevnik, ostanite u nastavku uz program Osječke. Od nas pozdrav!